Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti mreže TV Split. Upravljačke sposobnosti gradova treba unaprijediti u korist građana i poduzetnika. Poručeno je s 10. susreta gradonačelnika i poduzetnika održanog u Splitu. Skupima za cilj ukazati na razvojnu ulogu gradova, kako i koliko gradove privlače investicije, kako unaprijediti konkurentnost gradova. Split je domaćin 10. godišnjeg susreta gradonačelnika i poduzetnika nazvanog 48 sati, na kojem će se raspravljati o izvorima financiranja lokalnih projekata, gospodarenja otpadom, poreznoj reformi, ali i o digitalizaciji zajednice. Susret je otvorio ministar unutarnjih poslova Davor Božinović predavanjem na temu financiranje projekta sigurnosti. Javni prostori su najslabija točka u obrani od iznenadnih napada, prije svega terorizma. Zato nam treba sva pamet, treba nam integracija i struke, i znanja, i ovlasti kako na lokalnoj, tako i na nacionalnoj razini, da bismo izradili projekte koji će konačnici naše građane i sve ljude koji dolaze u Hrvatsku učiniti sigurnim. U tom smislu Europa je izdvojila posebna sredstva za Fond za unutarnju sigurnost, nekih 18,5 milijuna eura, međutim samo za prošlu godinu je taj fond povećan na 100 milijuna eura. Hrvatska je sigurna zemlja, no generalno pitanje sigurnosti uvijek treba otvarati. Na tom tragu su i budući projekti. Tema sigurnosti dobila jednu novu težinu, posebice u kontekstu migrantske krize koja je dio naše sadašnjosti i zato da sa svima nama i nad svima nama da napravimo nove iskorake. Ono što bih možda posebno želio reći je ovdje naglasiti suradnju sa hrvatskom policijom, jer samo sinergijom lokalne samouprave i prostora općine i gradova i policije činimo građane i gradove sigurnijim. Tu posebno želim naglasiti temu koja se zove pokrivanje kamerama, tema koja se tiče prometne sigurnosti i dakle sigurnosti građana po pitanju brzina. Mislim na tom temu hrvatska policija i lokalna uprava mogu puno novoga zajedničkoga napraviti. Gradonačelnik Andro Krstulović Opara poručuje kako je Split siguran grad, čemu svjedoče i brojni turisti koji dolaze, te dodaje kako će se zbog nadolazećeg adventa osigurati i dodatne mjere opreza. Dakle ovako, koliko je Split siguran grad? Vjerujem da su i turisti i pokazali koliko je Split siguran grad. Vole dolaziti u naš grad, naši građani se slobodno kreću našim gradom i vjerujem da će danas ministar objasniti još jedan put koliko je zapravo naše podneblje i grad Split siguran u onom smislu koji nas građane najviše zanima. Vi ćete vidjeti i ove godine za adventske i božićne aktivnosti ćemo poduzeti mjere predostrožnosti koje smo imali i prošle godine na uzor svih drugih europskih gradova, tako da će i ove adventske božićne svečanosti proći u najbolje mogućem redu. Na skupu će sudjelovati oko 350 predstavnika lokalne samouprave i gospodarstva, te će predavanje održati ministar Zdravko Marić na više no aktualnu temu porezne reforme, o kojim će se još temama govoriti, otkriva Turk. Sve one najbitnije temama koje se tiču gradova, to je pitanje sigurnosti, to je pitanje porezne reforme, to je pitanje korištenja sredstava Europske unije. Ono što želim jasno poručiti da gradovi, udruga gradova želi biti partner. Partner vladi, partner ministarstvima, ali prije svega i partner građanima. Zbog toga smo ovdje i ovo je prilika da zajedno iskomentiramo probleme, da vladi damo naša promišljanja kako činiti život boljim i jasno da između sebe, kroz razmjenu iskustava, činimo život nama i našim građanima bolje. Naredna dva dana cilj je raspraviti i definirati mogućnost suradnje javnog i privatnog sektora u svrhu poticanja razvoja lokalnih jedinica, te predstaviti primjere uspješne prakse u području zajedničkog interesa gradonačelnika i poduzetnika. Splitski gradonačelnik na tu temu poručuje kako priželjkuje veći interes poduzetnika kada su u pitanju raspodjela proračunskih sredstava. Mi se trudimo njima otvoriti prostor za djelovanje, kao što i vidite u ostalom i ovaj proračun se dobro troši i upućenje na brojne poduzetnike koji se javljaju na javne natječaje, naglašavam. Sve ovo što vidite u gradu i što se događa zapravo jest produkt simbioze upravljanja javnim novcem, našim novcem putem javnih i transparentnih objavljenih natječaja prema poduzetnicima koji isti i koriste i unose ga kao dobro u naš grad. Volio bih da je tih poduzetnika više iz Splita, a manje iz drugih krajeva, ali slobodno tržište, slobodno tržište.
Susret će se završiti s temom budućnosti lokalne samouprave i neizostavnom raspravom o poreznoj reformi. Opstanak hrvatske brodogradnje, povratak brodogradnje u europska brodogradilišta, kruzing turizam, trendovi i izazovi zračnog prometa samo su neke od tema o kojima se raspravljalo na ovogodišnjoj 19. po redu Paneuropskoj pomorskoj konferenciji u Splitu. 19. paneuropska konferencija o brodogradnji najviše se zadržala na novom modelu opstanka brodogradnje Pomorskog instituta u Splitu. Najavljen je projekt o povratku brodogradnje na način da će se postati konkurencija u izgradnji brodova u odnosu na dalekoistočna brodogradilišta. Detalje je objasnio kapetan Ivan Knežević. Gdje će brodogradilišta u budućnosti uvijek financijski uspješno poslovat, otvorit će se 1.351.000 novih radnih mjesta, a to uključuje i proizvodnju brodske opreme koja će se poslije ugrađivati na brodovu, eksploatacija brodova, način i model financiranja itd. To je taj drastični zaokret. Ne proizvodimo više brod za one koji obilaze naše škverove i pitaju možete li proizvesti brod. Proizvodimo brod za nas. I svaki škver je na neki način i trgovačko društvo. Knežević ovaj projekt naziva Perpetuum mobile i dodaje kako je njegova najbolja stvar njegovo finale. Brodogradilišta naime više nikada neće poslovati s gubitkom. Da će njemačka brodogradilišta gradi brodove po toj tržišnoj cijeni koja je, onda će brodogradilište eksploatirati te brodove. Način financiranja će biti eksport i import krediti, zato što je kamata kod njih maksimalno 1,5%, što u mnogome umanjuje povratak kapitala i da se može financijski komodnije poslovati. Mi smo kao jedna virtualna organizacija, Pomorski institut Split, koji su inicirali kolege profesori sa FESBA, već prije par godina razvili taj model koji se ne temelji na proizvodnji brodova za kupce koji obilaze škverove i naručuju brodove, nego škverovi koji imaju know-how za specijalizirane brodove razvijaju vlastite proizvode koji će sutradan pripadati njihovoj floti i oni unapred, dakle, licitiraju na tržištu prevoznika vani za rute koje treba voziti kad brod bude izgrađen kroz 3-4 godine. Kad vi imate regulirane takve predugovore, onda vam sve ove banke o kojima je kapetan govorio izvanka osiguravaju kapital po toj niskoj stopi. Uslijedila bi tada i prodaja brodova, nastavlja kapetan, što osigurava povrat novca u brodogradilišta te akumuliranje istog, što bi se u konačnici moglo iskoristiti za novu opremu i tehnologije. No može li se ovaj model preslikati i na hrvatska brodogradilišta, odgovara profesor Šerić. Što se tiče konkretno našega škvera u Splitu, obzirom da su u ovom našem pomorskom institutu i neki doktori znanosti koji su tamo i radili i do mirovine određen period, onda baratamo sa egzaktnim pokazateljima. Što se tiče ovih škverova gore, to nije pitanje da mi o tome radimo procjenu, nego hrvatska vlada. Ali ono što je najžalosnije, da su kolege sa FESBA i profesor Roko Markovina i naš kapetan Knežević koji je na čelu tog instituta, već tri vlade obilazili u Zagrebu i predstavljali im model. Jednostavno rekli su dobro, drži to vodu, ali ništa nije napravljeno po tom pitanju. Na konferenciji Šerić je dao i kratki presjek propadanja hrvatskih škverova. Znate kako kažemo, riba smrdi od glave. U konačnici mi možemo govoriti jesu li neke struke u našoj brodogradnji više ili manje kompetentne da budu rentabilni u proizvodnji novih tipova brodova. Međutim, nisu krivi ti ljudi. Krivi su uprave svih tih škverova i kriva je politika koja u konačnici nije ništa napravila za brodogradnju. Konferencija je trajala jedan dan, a održana su još predavanja o potencijalu zračnog prometa te platformama marketinga u praksi. Svoja iskustva upravljanja gradom danas je sa Splićanima podijelio bjelovarski gradonačelnik i potpredsjednik HSLS-a Dario Hrebak. Prijedloge u praksi, poput onih koji se tiču oslobađanja poreza, digitalizacije, racionalizacije, bolje korištenja EU fondova, HSLS-ov splitski gradski vijećnik i potpredsjednik splitskog ogranka te stranke Tonči Blažević ponudit će i splitskim gradskim ocima. Kako se grad može modernizirati i racionalizirati pokazao je bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak, koji je prije godinu i pol preuzeo vlast. Potpuna transparentnost, digitalizacija, tax-free model i povlačenje sredstava iz EU fondova samo su neki primjeri dobre prakse upravljanja gradom. Pokušavamo
pokazati da se grad može voditi na jedan drugačiji način. Pokazujemo neke nove inicijative koje su atipične za ta trenutačno aktualnu političku hrvatsku scenu. Želimo privući investicije, želimo postati prvi hrvatski grad bez papira. Naime, Bjelovar bi tako kroz 3 mjeseca trebao postati prvi hrvatski digitalizirani grad. Osim digitalizacije, jedan od ciljeva je i potpuna transparentnost gradskog proračuna. A kada je o financijama riječ, Bjelovar se može pohvaliti i velikim iznosima povučenim iz EU fondova. Grad smo koji je u godinu i pol dana sa začelje liste po uspješnosti provlačenju sredstava iz europskih fondova došao među 10 najuspješnijih hrvatskih gradova. Bjelovar potiče i rast IT sektora na način da bilo koja tvrtka koja otvori ured u Bjelovaru i zaposli Bjelovarčane oslobođena je plaćanja prostora i režija. Gradonačelnik Bjelovara racionalizirao je i gradsku upravu. Kao što znate, u gradu Bjelovar smo zabranili zapošljavanja, dakle racionaliziramo gradsku upravu, smanjujemo broj zaposlenih, uvodimo nove tehnologije kako bismo građanima bili dostupni, kako bi građani neke usluge mogli raditi i iz svojih kuća i svojih domova. Kada je gradska uprava u pitanju, Hrebak smatra kako svi njeni djelatnici ne mogu biti isto plaćeni, te je s tim razlogom uveo bonuse na plaću onima koji pridonose poslovanju. Evo, doista mislim da isto tako od tih nekih naših projekata kojima smo privukli simpatije javnosti možemo isto tako napraviti i u gradu Splitu. Što bi Split prvenstveno mogao preuzeti od Bjelovara, kazao nam je predsjednik HSLS-a i gradski vijećnik Tonči Blažević. Kratko ću dati jedan primjer. Upravo Bjelovar nedavno je odlučio smanjiti cijene u vrtićima. S obzirom da mi u gradu Splitu smo ove godine u ovom 6-mjesečnom izvješću vidjeli da je Split ostvario nadprosječna porezne dobitke od nas građana, zašto ne bi kao jednu i socijalnu demografsku mjeru i mi do godine smanjili naknade za vrtiće. O čemu se radi? Zašto je to demografska mjera? Svima je jasno. Zašto je socijalna? Pa i onima ljudima koji su slabog imovinskog stanja dodatno pomažemo, a ljudima koji su boljeg imovinskog stanja pa plaćaju veći prirez nego prije, na neki način kroz taj vid vraćamo dio sredstava. Smanjenje cijena vrtića, ali i ostale dobre prakse Bjelovara Blažević će predložiti na sjednici gradskog vijeća, kako bi i Split postao moderniji i racionalniji grad. Jer kako je kazao gradonačelnik Bjelovara, Hrvatska se može mijenjati iz gradova. Turistička zajednica grada Splita i Splitski fotoklub organiziraju javni poziv pod nazivom Foto natječaj Advent u Splitu u okviru manifestacije Zimski akvarel, adventske i božićne svečanosti u Splitu. Zimski akvarel manifestacija je koja iz godine u godinu nudi sve bogatiji i raznovrsniji sadržaj s ciljem njegovanja tradicije obiteljskog i prijateljskog druženja za vrijeme adventskih svečanosti. A ova manifestacija osim programske sadržajnosti nudi i izvrsnu priliku za fotografsko bilježenje specifičnih trenutaka, adventskog šarenila i predbožićne radosti. Riječ je o fotonatječaju Advent u Splitu. Prikupljam fotografije, dakle, koje prikazuju teme i motive sa splitskog adventa. Fotografije, znači, bitno je da snimljene u Splitu, očigledno. Najstarije mogu biti do 2012. godine. Sudjelovati mogu svi bez obzira na dob, spol. Pojedinac može poslati najviše 10 fotografija na e-mail Fotokluba Split. Stručni žiri kojeg čine predstavnici turističke zajednice, grada i fotokluba odabrat će 3 najbolje. A evo što će se posebno ocjenjivati. To će stručni žiri odlučiti, ali radit će se naravno na nekim standardnim fotografskim kriterijima kao što su kompozicija, svjetlo, boje itd. Naravno, ako će biti bitan i sam moment fotografije, dakle da li je zabilježeno nešto što je uistinu znakovito i interesantno ili je to nešto onako usput. Šarenilo predbožićnog šušura prava je prilika za pregrš dobrih fotografija. Ima jako puno i kulturnih i gastronomskih i drugih događanja po gradu koji su svi fotogenični zapravo dosta i u smislu ljudi koji se tamo muvaju, odjeće i kostima i tako dalje. Također svi ti sadržaji i gastronomski i edukativni i kulturni. Tu zapravo postoji jedno obilje motiva i teško je decidirano izdvojiti nešto što bi eventualno bilo najatraktivnije. To opet ovisi u najvećoj mjeri o samom fotografu i o nekim vlastitim očima svojim. Najbolje fotografije žiri će nagraditi novčanim nagradama u iznosu od 2000, 1500 i 1000 kuna, a svoje radove možete poslati do 24. studenog.
Stiglo je nekoliko prijava, računamo da će stići još, obično na tim fotografskim natječajima, to je tako u Dalmaciji uobičajeno da sve nekako dođe u zadnji čas, ako je rok do ponoći, onda u 11.50 manje više dođu skoro sve prijave. Tako da nemamo se sada nikakvih primjedbi, fotografije su dobre, vjerujem da će izložba biti kvalitetna. Fotonatječaj Advent u Splitu održava se po prvi put u suradnji s turističkom zajednicom grada Splita. A evo kako je došlo do ideje. Fotoklub Split i turistička zajednica inače imaju nekakve zajedničke interese, budući da smo oboje nekako institucije u turizmu i kulturi i tu se dosta preklapa naš djelokrug. Tako da zapravo bilo je dosta prirodno ta ideja za suradnju. Eto, igrom slučaja se naprosto se dogodilo kroz nekakav razgovor da nam je palo na pamet da bi to moglo biti nešto što je bilo interesantno. A interesantna će svakako biti izložba koju ćete moći pogledati 1. prosinca u Fotoklubu Split. U galeriji Škola u sklopu Splitske škole likovnih umjetnosti do 19. prosinca otvorena je izložba fotografija Marcele Zanki pod naslovom Womanhood. U galeriji umjetničke škole otvorena su vrata prvoj splitskoj izložbi umjetnice Marcele Zanki. Tri serije fotografija i jedan video uradak na poseban način propitkuju položaj i ulogu žene u ranim 30-ima, periodu koji čeka svaku ženu. Periodu kada se treba odlučiti između onoga što se mora i što se želi. Taj period u kojem žena, svaka žena u svom životu mora iz neke djetinje, radosti, avantura i igre prerastu nekakvu ozbiljnu osobu, ženu sa karijerom, majku i tako dalje, što je poprilično veliki izazov. I postavlja se pitanje da li je uopće realno zaočekiva da jedna žena može obavljati sve te uloge koje kao društvo propisuje. I onda ona u svom radu zapravo pokušava na neka ta pitanja koja nju samu muče dati odgovore. Pa smo surađivali, radili, bili na velikim festivalima, Amsterdamu, svugdje, tako da eto, njoj je život i to jako bogat profesionalni fotografski život, znači kao autoricu Vice dokumentaraca, editorija Azel za Vogue i tako dalje, znači njoj život nanio u Beograd, ona je posljednjih 6-7 godina živi tamo, eto tako smo se sad opet skupa kao stari frendovi spojila nas je ova izložba i veliki mi je čast da sam mogao omogućiti da ona izlaže u svom gradu nakon dosta godina. Marcela Zanki nije dala nikakav konkretan odgovor, da se razumijemo, no na poetičan način ostavila širok prostor za promišljanje vlastite odluke u kojem smjeru ići. Zanki je napustila Split nakon diplome na akademiji i već 6 godina živi u Beogradu. Radi za renomirane svjetske tvrtke, snima spotove, videa i fotografira. Kronološki prva skupina fotografija, Krajolici, je uisto i početak Marcelinog promišljanja o ženama. Tu je ona na neki način sebe oslobodila odlučujući se za nekakva instinktivna momentalna putovanja koja nisu bila pretjerano planirana. Znači, fotografije su iz različitih država, dalekih zemalja, mada ima i nekih fotki koje su sa Visa i tako to, ali uglavnom bila je riječ o tome da ona slijedi neki svoj instinkt i da sebi dozvoljava to da radi stvari koje možda u toj dobi ne bi smjela raditi. I onda iz toga svega, propitujući sebe kao ženu, je spontano počela fotografirati druge žene, pa su nastale i ove ostale serije koje su tu prezentirane. U druge dvije serije ženske fotografije su spontane, a koncizne, na izgled prešarene, no opet meditativno usklađene. Jedna je potpuno izrežirana, dakle sa profesionalnim modelom, sve po PS-u. Druga serija je sasvim spontana, znači potpuna suprotnost tome gdje su njene prijateljice koje uživaju u nekom druženju. Video uradak također fokusira ženu, ovaj put balerinu u mirovini, koja je u 10 minuta otplesala svoj život. Od mladosti pa do starosti, zapravo aludirajući na to da ona možda je fizički ostarila, ali duh i taj osjećaj ljubavi i sreće, na primjer kad se popije gutlja vina, takve stvari, da ostaju vječno mlade u osobi. Galerija Škola mlada je galerija koja ima velike planove, otkriva nam ih Zujanić, njezin voditelj. Taj program će nam u idućoj sezoni donijeti renomirana imena poput Posthumno, Vaska Lipovca, Veljka Popovića, znači vodećeg hrvatskog animatora i vjerojatno po broju nagrada najznačajnijeg nakon ovoga Dušana Vukotića. Onda imamo našeg cijenog fotografa Valentina Bilića Prcića, predsjednika Hula Vicu Tomasovića, Julijanu Vole Drakensu Kiparicu i Zrinku Barba i Čakensu Slikaricu. Tako da čak ovako neformalno u krugovima s kolegama, muzeolozima, galeristima gore, ajde tekste novi, možda ste čak i pre nabrijali za početak, da je možda čak program pre jak po imenima.
Posjetitelji sigurno neće imati ništa protiv tih velikih planova, a osim bogatog programa za sezonu, najavljuju u prosincu i veliki božićni buvljak. U devetom kolu druge košarkaške ABA lige Lovćan je na Gripama svladao Split sa 78:71. Splitu je ovo četvrti poraz koji je neugodan, ali i dalje u igri za prva četiri mjesta. Primorska se odvojila na vrhu, Vršac i Zrinski zapeli su na dnu, a sve ostale ekipe su i igri za doigravanje. Utakmicom je izuzetno nezadovoljan bio trener žutih Vladimir Anzulović koji poručio: "Sramota me što sam danas bio ovdje, što su nas došli ljudi gledati i što su nas došli podržati." Ipak sezona je duga, poručio Anzulović dodavši kako se mrtvi na kraju broje. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.